Drage gledateljice, dragi gledatelji, lijep vam pozdrav. Vrijeme je za još jedno izdanje emisije Bez granica. Ostanite s nama, evo što ovoga puta donosimo. Pandemija koronavirusa posebice težak utjecaj imala na osobe s invaliditetom i djecu s poteškoćama u razvoju, poručila u svom godišnjem izvješću sa saborske govornice pravobraniteljica Anka Slonjšak. 3,5-godišnji Šimon Stojanović iz Županje uspješno se na Floridi oporavlja od još jednog operativnog zahvata. U Vinkovcima održan razvojni kamp Hrvatskog atletskog saveza osoba s invaliditetom. Sudjelovali djeca i mladi s invaliditetom od 14 do 20 godina. Od 2008. godine do danas punih 13 godina ukazujemo na položaj osoba s invaliditetom i djece s poteškoćama u razvoju. Govorimo o njihovim pravima, interesima, ukazujemo na sustavne nedostatke. Rekla je između ostaloga u svom godišnjem izvješću kojega je podnijela Hrvatskom saboru pravobraniteljica za osobe s invaliditetom Anka Slonjšak. Naglasila je kako je pandemija koronavirusa posebice težak utjecaj imala na ovu iznimno osjetljivu skupinu društva. Tijekom 2020. godine Ured pravobraniteljice Anke Slonjšak zaprimio je pritužbe od 2266 fizičkih i pravnih osoba u kojima je postupano više od 4500 puta. Od tog broja različitim pravnim osobama iz privatnog i javnog sektora uputili su 424 preporuke i upozorenja. Utjecaj epidemije COVID-19 i potresa u 2020. godini pokazao je sve nedostatke u sustavu na koje godinama ukazujemo, a koji su u protekloj godini dodatno otežali život osobama s invaliditetom i djeci s teškoćama u razvoju, istaknula je Anka Slonjšak te dodala. Svi građani Hrvatske, pa tako i osobe s invaliditetom, pokazali su izdržljivost i snagu, ali su bili prisiljeni promijeniti način života, način liječenja pa i umiranja, način na koji ostvaruju svoja prava ili ih pružaju drugima. Sve što se dogodilo na posebno se težak način odrazilo na osobe s invaliditetom. Problemi poput nedovoljnog broja stručnjaka i djelatnika u institucijama u zdravstvu, obrazovanju, socijalnoj skrbi, nedostatak informatičke pismenosti i informatizacije radnih procesa velikog broja institucija, slaba dostupnost različitih usluga, prijevoza, zatim izolacija i prestanak odvijanja rehabilitacijskih, socijalnih i obrazovnih programa za različite kategorije djece s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom već jesu, a tek će pokazati svoje posljedice na području fizičkog, psihičkog, emocionalnog i socijalnog zdravlja pojedinaca i obitelji. Često je izostajala kontinuiranost u provođenju zdravstvenih usluga kako u kući tako i u ustanovama zbog opterećenosti zdravstvenih djelatnika. Specifične potrebe osoba s invaliditetom prilikom bolničkog liječenja bile su zanemarene, što je kod mnogih dovelo do pogoršanja u zdravstvenom stanju, istaknula je Slonjšak u svom izvješću. Dodala je i da je zaključno sa siječnjom ove godine u Hrvatskoj od ukupnog broja zaraženih osoba koronavirusom bilo 12% osoba s invaliditetom. Od ukupnog broja umrlih od COVID-a njih gotovo 40% bile su osobe s invaliditetom, naglasila je. Inače, vezano uz epidemiju, najveći broj pritužbi odnosio se na prava iz radnog odnosa, odnosno potrebu osiguravanja rada od kuće, kako osoba s invaliditetom, tako i roditelja i drugih članova obitelji koji brinu o djetetu s teškoćama u razvoju i odraslim osobama s invaliditetom u trenutku kad su zatvoreni vrtići i škole i kad je došlo do prestanka provođenja poludnevnih i dnevnih boravaka te drugih programa. Nastava od kuće i na daljinu kao jedan od oblika obrazovanja u uvjetima epidemije posebno se negativno odrazila na učenike s teškoćama u razvoju, jer se u tim uvjetima nije mogla osigurati sva stručna podrška, pa su roditelji u mnogim slučajevima preuzeli glavnu ulogu i bili i roditelji i pomoćnici u nastavi i sva druga podrška da bi njihovo dijete koliko toliko moglo savladati tražene zadatke. Osim izazova vezanih uz pandemiju, pritužbe koje zaprimamo na temelju negativnih iskustava roditelja upućuju da je potrebna dosljedna primjena donesenih propisa,
kao i nužnost tumačenja i provođenja na način koji uključuje pravo djeteta i učenika na pristup inkluzivnom obrazovanju. Nužno je jačanje profesionalnih kompetencija svih zaposlenika, osigurati kvalitetnije potpore i podrške obrazovanju kao što su pomoćnici u nastavi i stručni komunikacijski posrednici, te potrebna asistivna tehnologija i pomagala, stoji između ostaloga u godišnjem izvješću Ureda pravobraniteljice za osobe s invaliditetom. Troipolgodišnji Šimun Stojanović iz Županje, o kojemu smo donijeli priču u prošloj emisiji, uspješno se na Floridi oporavlja od još jedne operacije. Naime, Šimun, koji je, zahvaljujući tamošnjem timu liječnika, operiran koncem 2019. godine, kada mu je amputirana noga i kada je dobio protezu s pomoć koje je i prohodao, morao je na još jedan operativni zahvat. U dalekoj Americi doktor Paley mu je operirao stopalo iz kojega je rasla kosta. To je jedino stopalo koje ima i na koje se može osloniti. Operacija je prošla uspješno, a malenog glavića sada očekuju oporavak i fizikalne terapije. Napisala je ovo Šimunova majka na Facebook stranici Za Šimunov korak, putem koje objavljuje sve vijesti koje su vezane uz njezino zlato. A zlato, troipolgodišnji Šimun, hrabro je podnio još jedan veliki i zahtjevan operativni zahvat. Operacija je trajala 6 sati, sve na sreću išlo po planu, a operirano mu je stopalo i kuk. Što se sve trebalo učiniti kroz operativni zahvat, obitelj Stojanović pojasnila nam je, podsjećamo, u prošloj emisiji kada smo ih snimali uoči njihovog odlaska na Floridu. Jel ovo sad nešto bilo očekivano što je njemu... Pa on je pretpostavljao da će se tako nešto desiti. Znači, ta noga je bila u ekvinovarusu, bila je skroz... Stopalo je bilo kao izrotirano i zaljepljeno za podkoljeničnu kost. Oni su taj dio... I bili su prsti razvojeni, jel? Oni su taj dio skroz odradili, ali on je sumnjao da će se ovako nešto s vremenom desiti. Nije ga mogao garantirati jer sve je dosta kod njega je sve dosta onako jedinstveno. Jedinstvene dijagnoze koje nema nitko na svijetu, maleni Šimun hrabro nosi na svojim leđima. Isto tako, hrabro podnio je i novu operaciju. Operacija je trajala nekih otprilike 6 sati i nakon operacije nam je u intenzivnu sobu došao doktor Paley. Ukratko nam je objasnio sve što je napravio i on sam je improvizirao tijekom operacije jer je situacija sa desnim stopalom bila dosta nezahvalna. Nije se susreo do sada sa takvim stanjem, to jest morao je napraviti ponovo jedno malo čudo. Od svega nekoliko kostiju je morao napraviti da stopalo bude funkcionalno i stabilno koliko može biti. On je zadovoljan sa ishodom, sve je dobro prošlo. Kao što sam rekla, nekih otprilike 6 sati je trajala sama operacija. Bolovi su u samom početku bili jaki jer Šimun zbog rascijepa kralježnice nije smio primiti epiduralnu da mu se smanje bolovi, jel? Već su mu davali morfi, kasnije smo prešli isto na neke druge narkotike i blaže lijekove. Sve ono što je ovaj dječak prošao u svoje 3,5 godine života, netko ne prođe za cijeli život. Postoperativni bolovi, nažalost, sastavni su dio Šimunove priče. Pozitivno u svemu je što on i sam već sada zna reći kada bolovi krenu da ga boli, pa preveniramo na vrijeme i izbjegavamo taj nekakvu agoniju, jel da, i te duge bolove. Uspijevamo sve pokriti sa lijekovima i ovdje kod kuće. Ja mislim, vidi, znam da te boli, evo idemo sada u sobu, evo malo ga boli. Ovo je prvo ustajanje bilo nakon operacije, sve je super, sve se uspije prevenirati sa lijekovima, svi bolovi se odmah zaustave, evo, i to je to.
A kada za to dođe vrijeme, Šimun će krenuti i sa fizikalnim terapijama. Što se tiče fizikalne terapije, još uvijek nismo započeli sa istom. On trenutno radi samo razgibavanje kuka. Znači, mi mu sami kod kuće za sada polako mičemo tu desnu nogicu koliko može, to jest do limita boli, jel? Stopalo će se razgibavati tek po skidanju gipsa koji je u planu da ostane još nekih 5 tjedana otprilike. Šima? Je li dobra lizalica? Ha? Je. Kakav si hrabar. Nisi uopće plakao, jel da? Pa da. Ti si veliki dječak. Malo nam je to još plavo i otečeno. Malo vidi drugu stranu. Ha? Ali to super izgleda. Šimun je, podsjetimo, rođen s brojnim teškoćama, s nedostatkom kostiju, bez čašice u lijevom kuku i bez lijevog koljena, te duplikacijom bedrene kosti. Uz to ima i spinu bifidu, rascjep kralježnice, zbog kojeg je samo s mjesec dana operiran. Ta deformacija kralježnice razlog je što mališan ima i visoki tlak u mjehuru pa nosi i kateter. Prije godinu i pol dana u Paley Orthopedic and Spine Institutu na Floridi imao je zahtjevnu operaciju u kojoj mu je i amputirana noga, a izveo ju je kirurg Dror Paley specijaliziran za postutke, produženje udova i korekcije deformiteta. Sve je super, vrijeme kratimo na način da gledamo utakmice, navijamo i upravo smo sada u pripremama za tekmu. Tako si uspijevamo nekako malo skratiti i vrijeme, a i Šimun uživa u tome. Šimun je na Floridi iz sveg glasa navijao za Hrvatsku, kao što cijela Hrvatska iz sveg srca navija za njegov što brži i uspješniji oporavak. Go for it, zdravlje je motiv. Pod ovim geslom u Vinkovcima je u lipnju održan razvojni kamp Hrvatskog atletskog saveza osoba s invaliditetom, a potporu organizaciji dao je domaćin Atletski klub osoba s invaliditetom Vinkovci uz podršku Hrvatskog paraolimpijskog odbora. Na kampu su sudjelovali djeca i mladi s invaliditetom u dobi od 14 do 20 godina. Prije svakog treninga tijelo treba zagrijati, a potom i istegnuti. Tako je i uoči svakog natjecanja. Vrlo dobro to znaju članovi Atletskog kluba osoba s invaliditetom Vinkovci, koji na ovom stadionu vrijedno treniraju gotovo svakoga dana. Tomislav je član kluba od samih početaka. Trenirao je svakodnevno, sudjelovao na brojnim natjecanjima, osvajao brojne nagrade. A onda došla pandemija i treninzi, no i natjecanja su stali. Zato je ovaj razvojni kamp organiziran u Vinkovcima za djecu i mlade s invaliditetom, pravo osvježenje nakon dugih mjeseci bez sporta i druženje. Nakon ovog dužeg vremena što je bilo i pauza i svega, mislim da je ovo idealan povratak da bi se i mlađi sportaši i afirmirani sportaši kao i sam jednostavno opustili pred nastavak sezone koja slijedi u 7. mjesecu i tako dalje i naredne godine, jer ovaj period malo bio stresan, ovo malo druženje da bi se opustili, da bi se podružili, da bi vratili neke vid raspoloženja i motivacije za dalje. A pandemijske 2020. i dio 2021. sportašima su donijele neplanirane odmore, no još je teže bilo sportašima s invaliditetom. Mnogi od njih nemaju posao, pa su im treninzi i natjecanja predstavljali jedan, često i jedini, oblik socijalnih kontakata. U pandemiji i to je prestalo. Prošla godina je bila baš katastrofa, jedno natjecanje je bilo, znači cijelu godinu smo trenirali na preskokce, radilo se doma, stadion vamo tamo, da bi to jedno natjecanje i neki nisu opravdali očekivanja, neki jesu, neki nisu zadovoljni.
ova godina je znatno bolja nego prošla. To mislim da bi se svi složili i da još je ostatak godine pred nama i danas da neće biti komplikacija kao prošle godine. Tome se nada i Ivana. Bilo je da samo jedno natjecanje gdje smo mi ostvarili jako dobre rezultate. Ja sam postala državni rekord u bacanju koplja u kategoriji F46. Mi smo dosta trenirali kod kuće, ovo nam je sve bilo zatvoreno, nismo imali pravo doći, ali smo svi komplet odrađivali svoje treninge, slali da se objavljaju na stranici, da se vidi da smo mi vrijedni. Raspoloženje i motivaciju sportaši s invaliditetom dizali su 3 dana tijekom mjeseca lipnja u Vinkovcima, koliko je trajao razvojni kamp održan u organizaciji Hrvatskog atletskog saveza osoba s invaliditetom i Atletskog kluba osoba s invaliditetom Vinkovci, te uz podršku Hrvatskog paraolimpijskog odbora. Na kampu su sudjelovala djeca i mladi s invaliditetom dobi od 14 do 20 godina. Ovo je zapravo jedan razvojni kamp kojeg zapravo Atletski savez nije provodio već nekoliko godina. Razlozi su šaroliki, manjak stručnog kadra, nedostatak možda i druge vrste, recimo administrativnog kapaciteta itd. Izuzetno smo ponosni zapravo što smo realizirali ovaj naš, kažem, prvi kamp u proteklih 3-4 godine. Domaćin, naša članica Atletski klub osoba s invaliditetom iz Vinkovaca je to odlično prihvatila. Naravno, imamo partnera u cijelom tom projektu, to je Atletski klub Agram iz Zagreba koji je trenutno najbolji klub u Hrvatskoj, tako da smo ostvarili to jedno partnerstvo i stječemo neka nova iskustva. Uz sve ovo imamo jako veliku podršku naravno Hrvatskog paraolimpijskog odbora i Hrvatskog atletskog saveza za osobe s invaliditetom. Atletski klub za osobe s invaliditetom Vinkovci funkcionira već 5 godina, unatoč početnoj sumnjičavosti. Danas je to respektabilan klub, čiji članovi ostvaruju zapažene rezultate. Zavidne sposobnosti pokazali su i u organizaciji raznih događanja, te provedbi brojnih projekata. Ja ću samo spomenuti da je taj klub organizirao već 2 ekipna državna natjecanja u našem sportu. I to sa vrlo zavidnim organizacijskim kapacitetima. I eto, tako smo i ove godine nastavili tu suradnju na ovom kampu i to je to. U principu idemo dalje. Sasvim sigurno će dobiti i sljedeći projekt. Vinkovci su vrlo vrijedna cjelina u cijelom paralimpijskom sportu, a evo posebno napredak i rad Atletskog kluba osoba s invaliditetom Vinkovci, koji je fantastičan i evo svaki puta kad dođem vidim nešto novo. Trodnevni kamp organiziran u Vinkovcima bio je koncipiran tako da su 2 dana provođeni treninzi na kojima su se prolazile razne paraatletske discipline kroz različite metodičke vježbe, dok je 3. posljednjeg dana provedeno testiranje sudionika. Rezultati testiranja pohranjuju se u Uredu Hrvatskog atletskog saveza za osobe s invaliditetom i služe stručnim tijelima za daljnu obradu i planiranje. Loši zdravstveni ishodi kod osoba s invaliditetom uzrokovane su tim nedostatkom fizičke aktivnosti, tjelesne aktivnosti. I zato je ovaj sami naziv ovog projekta Zdravlje je bitno. Jedna velika poruka, jel, kroz sport osobe s invaliditetom napreduju, pokazuju ono što mogu, a ne što mi vidimo da oni ne mogu, jel, i tako napreduju i u svom društvenom, u društvenom smislu, bolje pohađaju školu, završavaju škole i kasnije lakše nalaze posao, a jasno među njima će se sigurno biti i vrhunski sportaši. Javlja nam se problem na neki način podizanja svijesti kod stanovništva. Dakle, da je bavljenje sportom kod osoba s invaliditetom izuzetno važno. Evo i malo prije smo čuli naše kolege koji kažu da se nije potrebno baviti sportom samo zbog sporta, već prvenstveno i zbog zdravlja, zbog socijalizacije, druženja, poznavanja novih kontakata. Sve u svemu, kod osoba s invaliditetom bavljenje sportom ima sasvim jednu, ajmo reći, pa usudio bi se reći jednu bogatiju dimenziju. Dakle, em što se stječu nova poznanstva, na neki određen način se i radi na podizanje kvalitete života.
Da, i borimo se sa novim članstvom, ali upravo zato što još nije nam razvijen taj, ajmo reći, marketinški dio, da uspijemo podignuti svijest kod lokalnog stanovništva da tako nešto postoji i da tako nešto neophodno za osobe s invaliditetom. I upravo zato ovakvi i slični projekti dobro došli su u tu svrhu. Inače, osobe s invaliditetom se susreću sa mnogim i društvenim preprekama i fizičkim preprekama i dobro je da je Europska unija prepoznala ove probleme i da pruža mogućnost financiranja ovakvih projekata. Jer kroz ovakve projekte mi potičemo, unapređujemo sportske aktivnosti osoba s invaliditetom, omogućavamo i edukaciju stručnih kadrova, omogućavaju se ovim osobama uvjeti za bavljanje sportom. Sport je od iznimne važnosti, ne samo zbog one fizičke spremnosti koja se postiže, nego zapravo i druženje, interakcija zapravo sa drugim ljudima. Stoga, dodala je Vinković, grad Vinkovci ovakvim projektima uvijek daje i davaće potporu. Mi smo jako ponosni na naš atletski klub iz razloga što provodi niz projekata i vrlo je aktivan i želimo im evo uspjeh i u ovom projektu. Sport je taj koji ih čini zapravo ravnopravnima zato što skreće upravo pozornost na tu njihovu spremnost, na sposobnost, a ne na nekakav evo, nedostatak ili problem. Ja smatram da bi se ljudima trebalo ovo približiti, da bi mi trebali otvoriti njima svoja vrata, da oni vide šta mi ovdje radimo, koliko mi ovdje radimo, samo što nažalost ljude to ne zanima i to je šteta i kako bi rekla, imam osjećaj da nas nekad ljudi izbjegavaju, ali sve u svemu ok. A valjda će se i to promijeniti, ima vreme. Osobe s invaliditetom cijeloga života bore se sa raznim stereotipima. Iako je nedvojbeno svijest šire zajednice o njima danas na većoj razini nego prije 10 i više godina, ipak posla u tom smjeru ima još jako puno. Ja se onako smatra kao osoba s invaliditetom šta oni mogu, ali mi možemo jako puno. Ovisi koliko se daš u nešto. Ja sam pored ovoga teta u vrtiću. Radim u našem katoličkom vrtiću u Vinkovcima. I bez obzira na to što sam osoba sa invaliditetom, djeca i roditelji to shvaćaju onako, kako bi rekla, mi se uklopimo, nije nama teško, ali nas ljudi na neki način kao odbacuju. Ono, u biti smatraju nas da smo niže klase i da smo manje vrijedni, a mi itekako puno možemo, što recimo dokazuju rezultati ovdje. Ja sam trenutno zadovoljan na svojim rezultatima, naravno to može biti bolje i trebalo bi, mada sportaš ne smije biti zadovoljan nikad, uvijek može bolje, uvijek može jače, uvijek sve može, ali s obzirom na situaciju i na kako trenažni proces moralo odvijati u ovim uvjetima, ja sam apsolutno zadovoljan. Mi uvijek govorimo sportašima ovako kada ulaze, imaš pravo ne osvojiti medalju, da se ne razočara, ne, neka pokaže ono što može i bavi se tjelesnom aktivnošću, ali svi oni dođu do određene razine natjecanja, pa možda i do međunarodne. A jedno veliko, zapravo najveće međunarodno natjecanje upravo predstoji sportašima s invaliditetom. Paraolimpijske igre san su svakoga od njih. Vrijedno se pripremamo za paraolimpijske igre, naša reprezentacija. Vjerujem da će biti spremna i da ćemo imati dobre rezultate na paraolimpijskim igrama. A ono što je najvažnije je da svi ostanemo sigurni i zdravi. A do paraolimpijskih igara sportaši kondiciju održavaju treninzima i između ostaloga sudjelovanjem na kampovima poput ovog u Vinkovcima. Vidjeli smo suze u hotelu jer sportaši kažu da im se toliko svidjelo da ne žele ići iz Vinkovaca, a to je zapravo ono što mi zapravo i očekujemo. To je ono što nas motivira, što nam daje nekakvu inspiraciju za neki naš budući rad. Mi smo kroz ovaj projekt i općenito kroz naše djelovanje kluba smo zamislili da
promičemo, potičemo i uključujemo osobe s invaliditetom u bavljenje sportskom aktivnošću. Poražavajući je podatak da se samo 2% osoba s invaliditetom u Hrvatskoj bavi nekakvom tjelesnom aktivnošću. Cilj je, počevši od lokalnih razina, tu statistiku promijeniti. Mi smo jedini klub na istoku Hrvatske, atletika za osobe s invaliditetom. Mi želimo napraviti nešto više. Mi želimo uključiti ne samo osobe s invaliditetom u atletske aktivnosti, nego u bilo koji sport i pružiti veću mogućnost. U srpanjskom izdanju emisije Bez granica toliko. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Doviđenja.